godina. Ali za plesat u prvoj ligi, u onom našem bečkom valceru, odnosno na dvoru u Beču, treba koji iskusni igrač? Pa ja mislim, ja sam, kad smo krenuli u sezonu, ja sam i to je moja stara teza kroz život i životno iskustvo, da je iskustvo jedna kategorija koja je samo, ajmo reći, neki paravan ili neka potreba ili neki folklor uz neki put. Znači, danas je sport prepun znači, mladih sportaša koji sa 19, 20 godina, 21 postižu impresivne rezultate ili su svjetski prvaci i tako dalje. Mi možemo raditi analitiku i naći tu koliko hoćete primjer. Ja mislim da je Dinamo 82. godine bio isto toliko mlad kad je osvojio prvo mjesto. Znači, Ajax, išlo bi se opet u pravcu mlade ekipa. Ajax je. Ma ne, to je mlada, to nije više mlada ekipa. To da, je, da, to dobro, okej. Okay. Ekipa koja prođe ovu drugu ligu kroz kvalifikacijske utakmice, to je iskusna ekipa. Gro ekipe ostaje sigurno? Gro ekipe sigurno ostaje tu, nema dileme. To je naš kapital koji prvenstveno treba i afirmaciju u prvoj ligi. Uh-huh. I tu nećemo sigurno raditi neka velika odstupanja. Što se tiče pojačanja, to je uvijek ta tema pojačanja. Uh-huh. To je medijski interesantno, ali momci koji su odradili ovaj posao, opet ponavljam, to je... Zaslužuju maksimalno povjerenje. Ozbiljna kvaliteta. Da. Ono što je vrlo važno kad govorimo o vrhunskom sportu, a Zagreb se vraća sad u taj vrhunski sport, kremu grada Zagreba prije svega. Kakav je odnos, Dražene, tvoj sa gradonačelnikom Bandićem? Pa uvijek dobar. Zagreb je tu participirao. Zna se zašto to pitam, jer ako si dobar sa gradonačelnikom i ako poštuje ono što radiš, onda jednostavno imaš potporu. Pa mislim, gledajte, Zagreb sudjeluje u proračunu grada Zagreba kroz izdvajanja za sport. Mi tu nemamo neke idealne uvjete. Mm-hmm. To je jedna farsa koja kruži dugi niz godina. Nama iz proračunskih sredstava omogućuje 1/3 budžeta koji nam je neophodan za rad. Ova druga liga nam je omogućila da se spustimo na zemlju i da stvari... U realne okvire. To je isto jedna odlična stvar koja nam se dogodila. A što se tiče prihoda koje mi moramo osigurati, to je prvenstveno kroz transfere igrača. Drugi način ne uspijamo jer društvo je tu gdje je, sport je tu gdje je, ne vidi se interesa u nogometu. Zašto je nogomet danas najveći svjetski brend, a u Hrvatskoj najzadnji, to je za ozbiljniju analizu. Kako smo na jednom rekli? Cijeli svijet nije pokorio ni Džingis Khan, ni Napoleon, ni Aleksandar Makedonski, a nogomet ga pokorio. Samo kod nas nije. To je, znači, to je sve jasno. Meni nije jasno kako to kod nas ljudi ne uđu u takve analize, ozbiljne analize. Oni koji ozbiljno žive u nogometu i za nogomet, zašto ne mogu napraviti? Ja sam, kad sam sudjelovao u radu tih institucija, nikad mi nije bilo jasno zašto ne sjedimo 12 sati pa ne dogovaramo. Međutim, mi imamo jedan društveni problem koji egzistira već dugo, nažalost, naslijeđeni, da se stvari rješavaju iza kulisa, onda se za stolom provodi nešto što se negdje dogovorilo. To je jedna razina gdje mi nismo bečki dvor, sigurno. Mi kao društvo imamo ne samo u nogometu, nego u svim segmentima te probleme. U nas još uvijek stvari rješavaju iza kulisa, a u nogometu se ne sjedi, ne analizira, ne rješava da se napravi nešto što je bolje. Te stvari su vani već izmišljene. Ja sam to uvijek govorio i uvijek ću govoriti da je Zagreb pripadao evropskoj kulturi dugi niz godina, ova nekultura 45 godina ga je bacila puno unazad. Zašto je to tako, nemam pojma. Može li se sad kazati sa sigurnošću da Zagreb će biti stabilan prvoligaš u sljedećih nekoliko sezona? Pa ja se nadam da će se to dogoditi. Tu treba eliminirati ove utjecaje koji onemogućuju ove mlade dečke da misliš mogu... na menadžere? Ma najmanje na menadžere. To su stvari koje su, opet velim, poznate, samo ih ne trebam ih ja poticati. Dobro. Ja mislim da ovo društvo prvenstveno treba svaki u svom dijelu i u svojoj mogućnosti utjecaja napraviti da mi taj nogomet dignemo na taj nivo, da bi Zagreb se realizirao i ostvario ono što je neophodno na terenu i u sportu.
treba nam bečki dvor. Da. Zagreb je kroz drugu ligu imao jedan standardan broj publike koji je nešto malo manje varirao, naravno dok se igrala elitna priča u prošli sezona. Sigurno će se publika vratiti ponovno na stadion, pogotovo ove velike utakmice, ali Držane, moram te na kraju pitati, odnos Zagreba i Dinamo uvijek je bio iznimno korektan. Kako ti gledaš na činjenicu da slabo publike na nogometnim travnjacima, pogotovo na Dinamu, a ne može ni Zagreb reći da prodaje 25 karata više nego inače? To smo sad rekli kroz ovih 4-5 pitanja i za nas. Jednostavno, nogomet je pokorio cijeli svijet. Znači, svaki vikend, subota, nedjelja, petak, već to su proširili na ponedjeljak, pa su bacili utorak, srijedu, četvrtak, to su milioni, milijarde ljudi koji gledaju, uživaju, rješavaju svoje neke sadržaje, da ih odvuče od onih nemilih. I kod nas jednostavno natjecanje koje je predvidivo je neinteresantno. I to je nešto što znači treba ući u sadržaj. Ovo što sam ja rekao je forma, a sadržaj je nešto sasvim drugačije. Ali nema smisla da ja to potičem i na to upućujem. Sport je, poglavito nogomet, on je čudesan. Nogomet je nešto što je nastalo davno, još prije, ja sam svojim dečkima rekao, prije 166 godina i vrlo malo se širio, ali je omogućio je svima da u njemu sudjeluju i rekao sam da je to nešto što je toliko plemenito da sve ljudi izjednačava, i onoga bogatog i siromašnog i sve vrste ljudi, i samo taj zeleni teren im daje tu šansu da se realiziraju. I to je ta ljepota nogometa da ti dečki tamo u Barceloni na terenu, koji su došli iz neke provincije, iz nekog malog svijeta, dive im se oni gore u loži, koji imaju sasvim drugačiji svijet. Spojio je siromašnog i bogatog. Jasno. Mi se moramo mijenjati. Da. Da. To je ljepota nogometa koja daje tu plemenitost. Zašto Jasno. Je kod nas to napravljeno? Sigurno znam razloge, ali nije neka vrijeme. Neka druga tema. Dražene, hvala lijepa na vremenu. Hvala lijepa na dolasku emisiju. Sport nedjeljom bio je u Zagreb. Kad govorimo konkretno o Zagrebu, kad ste bili i plesali velike plesove i balove, a evo i sad kad ste plesali drugi razred nogometa, sretni smo da ste ušli u prvu ligu. Hvala lijepa.